Mišić, on se dosta uznemirio oko ovog dolaska na neki način, kao da je moli gradonačelnika kako ide da se priča, kako komentira. Komentira me na takav način. Prvo, puno ljudi komentiraju Blagu Zadru kojeg uopće nisu poznavali. A za Peđu Mišića mogu reći da je na krivu adresu poslao svoj apel, trebao je poslati Andreju Plenkoviću apel i ministru Božinoviću, jer oni su jedini koji su mogli spriječiti da ne bude takva situacija, da se prebaci jedan skup, taj njihov posvećenje crkvi, otvaranje Srpskog doma za tjedan dana kasnije. Na krivu adresu je naišao. Ivan Penava ne naređuje policiji, Ivan Penava ne osigurava skupove, osigurava i hrvatska policija. I to je dužnost premijera i ministra policije, a nije dužnost Ivana Penave ili Stipe Mlinarića ili Tomislava Josića ili bilo koga drugoga. Na krivu adresu je adresirao.